i o gradu, i o klubu, i o samom stručnom štabu i ekipi. Dolazim iz Beograda, posljednji klub mi je bio Jedinstvo i Srpčina, Srpska liga Beograd, a prije toga sam prošao školu grada, Čukaričkog, Voždovca i Brodarica u Vladincima. I došao sam, prvi utisci su sjajni, sjajan grad, ekipa također, tereni također, sve u najboljem redu. Došao sam da pokušam da napravim karijeru u Pirotu i da pokušam da nastavimo dalje. I mi kao klub i ja kao pojedinac, ali najvažniji klub da postigne željene cilje.